Evo, gospodine Tomić, recite nam kakva je trenutno situacija sa migrantima i izbjeglicama na ovom području, imate li neke tačne informacije koliko ljudi je trenutno na tlu Hrvatske i kakva su predviđanja? Pa evo, Republika Hrvatska znači je aktivno uključena u prebacivanje izbjeglica iz zemalja Bliskog istoka i Afrike još evo od 16. rujna ove godine. Do danas je negdje oko 65 tisuća ljudi prešlo već, ušlo u Republiku Hrvatsku i veliki dio njih je već izašao. Znači, uz jednu jako dobru organizaciju prihvata tih ljudi, smještaja, dakle registracije, smještaja u prihvatnom centru gdje je dobio nakon postupka registracije, znači dobio potrebnu pomoć zahvaljujući brojnim organizacijama i odličnoj suradnji Hrvatskog Crvenog križa sa brojnim i vjerskim humanitarnim organizacijama, pa tako i Merhametom i Hrvatskim Caritasom. Dakle, dobivamo dovoljne količine pomoći, mi uspijevamo za sada pokriti potrebe tih ljudi koji su u pokretu. Evo danas jedna, spomenuli ste suradnju dobru sa, kako ovdje udrugama iz Hrvatske, tako evo iz Bosne i Hercegovine, danas jedna pomoć uglavnom za djecu, oko 5500 bajremskih paketića došlo je u organizaciji nekoliko bosansko-hercegovačkih udruga. Evo, mi smo naravno zahvalni i bosansko-hercegovačkim udrugama i naravno svim onim udrugama iz Republike Hrvatske i drugih zemalja iz kojih dobivamo pomoć. I ti poklon paketići će sigurno obradovati tu djecu koja dolaze, znači nakon dalekog, dugog puta, izmučena su tu, odnosno izmučena od toga napora puta i sad sigurno će ih to dobro zabaviti za ovo vrijeme dok čekaju prijevoz autobusom do vlaka i tim vlakom se onda prebacuju do granice s Mađarskom. Ovo poteškoća, ali evo, uspješno realizirati jednu humanitarnu aktivnost. Riječ je o 5500 paketića za djecu iz Sirije i drugih zemalja koji evo preko Hrvatske traže put za bolji život. Evo, recite nam kratko koji su prvi utisci nakon što ste došli na tlo Hrvatske, vidjeli te ljude i hoće li biti sličnih aktivnosti? Pa slika slična onoj u Srbiji i Makedoniji, samo što je ovdje mnogo bolje organizovano. Hrvatske vlasti se potrudile, to bude zaista na jednom nivou. Zato je jedan od razloga zašto smo mi u stvari čekali da ova procedura, znači, bude baš po PS-u, da to prođe kako treba. Evo, mi se usput zahvaljujemo i Merhametu Siska, Crvenom križu Hrvatske i svim onima koji nas pomogli da u akciju danas okončamo. Nažalost, evo, volonteri iz Bosne i Hercegovine danas nisu mogli doći u kontakt sa tom djecom, sa tim porodicama. Mjere predostrožnosti su podignute na najviši nivo, ali to sigurno ne smeta da ova akcija bude uspješna i da oni dobiju ono što im je poslato iz Bosne i Hercegovine. Svakako, mi smo danas obišli i Tovarnik i Opatovac. U Tovarniku tamo skoro da nema nikoga. U Opatovcu jedan veoma organiziran kamp gdje se nalazi preko 3500 izbjeglica po informacijama ljudi iz Crvenog križa. Tamo je zabranjena, znači, ulazak i novinarima i volonterima i svima onima koji nisu pod jednom krovnom organizacijom, to je Crvenim križem Hrvatske. Oni su nas zamolili da mi moramo da shvatimo te njihova pravila i mi smo se složili sa tim, zato jeste jedan razloga da ovu kompletnu količinu, osim jednog manjeg dijela, ćemo mi podijeliti, a ostalo predajemo Caritasu Hrvatske da on to uradi našem.